Greg, pripremi za priču. Koje životinje ljevica ima? Sobako, pe! Koliko njih? Osa! Pa nije ljevica toliko, Bog? Deset milijuna. Dva. Dva, dva su se djevi dolje. Gdje ljevica žive? Ljeve, Bog! Bravo, što ti znaš? Bravo! Neko zna? Ja ne znam što je dječica. Ma da, šta ti točno dječica? Ja znam. A reći. Nema dječica točno dječica. Dječica živi u starom polju. Pokraj šume. A kako ima dječica da kupio se? Čekaj da točim za to. Juhu! Oni su tokom dana slobodno lutali šumom, radi iz njele izlake da bi se mogli na kraju. A svaku veće vrće su vrće. Jedan rani spavali u njegove šalice i pokretali kolice. Jednu, jo znate, svi su djec brat najviše družije. I Birama. Imate koji put spustica. Ne smaj posjeti zdravo i jedan raza. Zašto je sam stavila? Vi znate zašto se djez brat zove baš djez brat. Zašto je sada djez brat? Zašto je sada djez brat? Molim? Zašto je sada djez brat? Zašto je sada djez brat? Zašto je sada djez brat? Bravo. A vi znate što je, samo da pričam. A da, znam. Jednu večer djevica igrala sa patuljcima u svojoj porodici, sa neba se spustila dobra vila. I što je dobra vila tražila od djeda mraza? Rekla je djedu mrazu da su sva djeca ovog svijeta tužna, zato što ne mogu dobiti poklone, bar za novu pokrovoročnih vlasnih. Zražava je djeda Božičaka da joj pomogne. Naravno, ko se djeli sa dugoj nije vidio ljude, djeli na dalekom severu i kući samo sa patuljcima, onda je bio bolja pomoć, jer nije znao kako. Znači dalje. Ne, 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 to malo. Šta dobra vila ima? Na slovo. Magični? Da, mi su. Naravno. O što djeca? Ima sve reća. Ima sve reća. Da, da, da. Gdje djeda ma? Za njega u jasnu i možda mi sada. Jednog brada malo ište. Zatvori kukati patete, mašnice, da uredi svoje troje zapakirati poklona, da mogu krenuti s poslom i da mogu napraviti poklone s svijetom svijeta. Ali postoji jedan veliki problem. Tako vreću puniti dalje, a da mi dođe do vrha. Za to mi je pomogla, dobra ima koji ima i tu statice. Šta je što je što? Ima u magareću puniti prvog. Za nekog nema poklona. Za ovog magarca. I nakon što su patuljci radili cijelu noć, neba se opet sljedeće jutro,
pustila Mila. Ja sam počinio bio je zabrinut zato što bojam se da neće stići u jednoj noći baš svakom djetetu isporučiti poslovanje. Opet me je dobra Mila pomogla i dala mu je čarobni štap koji on u svakom trenutku može dostaviti da bi mogao svoje djete ovog djete poručiti poslovanje. Imamo i dalje pomogate i čarobni štapiću da takle njegove dva soba da mogu letiti i na njegove saonice da isto mogu letiti. Isto dalje znaš ti. Bam, ti da zbori. Da, Bože, ti da vrati. Da, pa baš bila,